Udruga Slijepih Uska, nastavljajući prošle godine započetu akciju Književnog kruga Karlovac, Čitam, dakle postojim, ugostila je karlovačke književnike i pjesnike Tomislava Beronića, Damira Valenta te Almira Pehlića na terasi u Radićevoj ulici. Književnici Karlovačkog kruga pročitali su svoje radove, pjesme i priče, dok se za prigodni glazbeni ugođaj pobrinuo glazbeni sastav Sjaju tami. Susretu su nazočili i predstavnici udruge osoba s invaliditetom Karlovačke županije na čelu s predsjednicom Gordanom Jurčević. Udruga Slijepih Uska kroz suradnju s brojnim udrugama, organizacijama i ustanovama osigurava socijalno uključivanje slijepih osoba u sve segmente društva kroz raznolike aktivnosti u skladu s individualnim interesima svojih korisnika. Čitam, dakle postojim, jedna je od najdražih akcija slijepih osoba, pa su jedva dočekali nakon pandemijske pauze nastavak književnih aktivnosti. To nama znači ovo druženje, naravno uz pjesme, poeziju, razgovore, evo, povezuje nas i sport, jedna razmjena iskustva, što sve ljudi mogu i naravno jedno opet druženje na otvorenome, na sigurnome, naravno bit će još puno takvih aktivnosti. Nama je drago jer je evo i nedavno bila prije par dana obljetnica čitateljskog kluba Zola, 4 godine i evo danas je ovdje 2. godina druženja s udrugom slijepih i književnog kruga. Vjerujem da ćemo se svi lijepo zabaviti danas, razmijeniti ta nova iskustva, pogotovo u ovoj pandemiji gdje nas je dosta to sve zabrinjavalo i naravno došlo je vrijeme da se družimo, evo posebno na otvorenom još uvijek pazimo bez obzira, evo i drago mi je, naši iz udruge su skoro pa svi procijepljeni, ljudi su jako hrabri i odgovorni, jednostavno dajemo sve od sebe za ovu zajednicu. Damir Valent i Tomislav Beronić uvijek se rado uključuju u ovakve hvale vrijedne akcije. Imaju naravno puno toga za ponuditi, a posebno se vesele iskrenim i konstruktivnim komentarima njihove vjerne publike. Nismo, nažalost, mogli početi prije ovog 6. mjeseca u akciju zbog znanih mjera, zbog zatvorenih prostora, pa smo zato evo i počeli ovdje na otvorenom u centru grada Karlovca na svježem zraku sa svježim pričama i pjesmama. Pa lani smo bili uglavnom skoncentrirani na grad Karlovac, međutim ove godine ćemo dobaciti i do Duge Rese, do Ozlja i do Cetingrada. Udruga Cetin pokazala je interes i mi smo se s njima dogovorili da odemo gore na Staru Gradinu i također s njima čitamo i razmijenimo malo iskustva, naravno sve to uz dobre priče koje su vezane upravo za tu lokaciju. Pa, hvala na komplimentu. Recimo da sam dosta aktivan, da sam možda i glasan, bučan, prodoran, evo u tom smislu, mada beskrajno respektiram kolege, evo danas će nam Almir predstaviti nekoliko pjesama iz svoje nove knjige, pa eto, tako da nisam ja jedini koji nešto izdaje. Željko je objavio 2 knjige u proteklih godinu dana, tako da i to je super. Ja sam objavio također 2, iako je bilo koronarno vrijeme, baš nije bilo nešto za objavljivanje niti promoviranje. Objavio sam 2 parodije, nekako sam baš došao u taj nekakav mod da se mora malo rugati svemu oko sebe, pa sam objavio Memoare utajivača poreza kao parodiju na našu ekonomsku situaciju. I sad nedavno izašla knjiga Proračun, što je pak parodija na politiku. Iz nje ću danas pročitati 1-2 ulomka koliko mi dozvole. Ono što je Tomislava najviše obilježilo proteklih 1,5 godine svakako su frankopanske priče. 31. već je na papiru, a 32. priča u procesu stvaranja. Jedva čeka vidjeti kako će čitatelji reagirati. Interakcija sa čitateljima, odnosno slušateljima, kako hoćete, je baš ono najzanimljivije. Pa sa Udrugom Slijepih Uska sam već imao nekoliko puta, pa ja sam počasni član, nekoliko puta susrete te književne i bili su, super su prošli, objavili smo 2 zvučne knjige zajedno. Evo ovu vaš Proračun koji ću danas čitati, ja sam je osobno nasnimio cijelu na tonski zapis i uskoro će, čim prođe objavljivanje na radiju 385 u Zagrebu, onda ćemo i nju staviti na CD pa neka svi redom slušaju. Ovo me posebno raduje, ja volim naprosto doći među najbolje čitatelje. To ako možda zvuči malo
paradoksalno, ali slijepi čitatelji su najbolji čitatelji i ja imam strašnu interakciju na Facebooku baš sa slijepim osobama, toliko humora, toliko volje za životom, toliko pozitivnih osjećaja, pa želim svakom autoru da to isto zaživi. Uz Beronića i Valenta valja istaknuti još neke vrijedne članove Karlovačkog književnog kruga koji svojim pjesmama i pričama uveseljavaju publiku. To su ponajprije utemeljitelj akcije Željko Mavretić, zatim Almir Pehlić, Boris Sertić i Ivana Milašinović.